Dobar vam večer, poštovani gledatelji. Počinje Dnevnik. U Hrvatskoj je trenutno nezaposleno 118 tisuća osoba, no ta brojka će uskoro početi padati jer i dalje veliki broj nezaposlenih priliku za posao, makar i sezonski, vide u turističkoj sezoni. Poslodavci u turizmu već godinama muku muče s nedostatnom radnom snagom, pa barem dio radnika nastoje na vrijeme osigurati. Sajmovi poslova Hrvatskog zavoda za zapošljavanje su im idealna prilika za to, a jedan takav održan je u Vinkovcima. Okupio je poslodavce i nezaposlene osobe, a obišao ga je i resorni ministar Marin Piletić. O ponudi i potražnji na tržištu rada više donosimo u rubrici Dijalog. Mio je nezaposlena osoba od 2011. godine. Na sajam poslova HZZ-a došao je s nadom da će pronaći posao na obali. Što očekujete od ovog sajma poslova? Pa očekujem da će me primiti, da će ići raditi, jer želio bi da idem raditi. S istom željom ovdje je došao i 62-godišnji Dejan. Fali mi još koja godina do mirovine i to bi ispunio i onda šta Bog da. Što biste radili? Svašta. Svašta. Mislim svašta. U mojoj mogućnosti, u mojim godinama, što me to bi radio. A u poslovima nije izbirljiv ni puno mlađi Adrijan Bautić. Ovaj 17-godišnji županjec na dan poslova u Vinkovce došao je kako bi na licu mjesta vidio što se nudi na tržištu rada. Pa da nađem nekako posao koji će im dati ovako neko iskustvo da mogu dalje da napredujem u životu. Da bi radili negdje na obali ili? Bilo gdje, svejedno mi je. Što biste radili? Pa kuhar, konobar, bilo šta, nije mi bitno. Školu završi? Cijenci operater. A ne mislite nešto u struci možda raditi? Pa volio bi, ali to što sam u struci radio nije mi se baš dopalo. U Hrvatskoj je trenutno 118 tisuća nezaposlenih osoba, u Vinkovcima oko 1100, no očekuje se da će te brojke padati približavanjem turističke sezone. Tražim poziciju kuhara. Tiče plaća u Hrvatskoj? Pa, jeste li sad na sve pristali ili s obzirom da nema diskusije? Da. Prihvatio bi sve kasnije kako bi stekao iskustva, normalno bi postavio neki cilj. Na danu poslova i posrednici u zapošljavanju i oni primjećuju da je posljednjih godina sve teže pronaći radnike. Uvijek se bavimo s nekakvim aktivnostima da privučamo mlade. Ono što njih zanima je ono gdje je najviše plaćeno, naravno. Jel? Plaće su uvijek tema za raspravu. Mnogi će reći premale su u odnosu na iznos koji radnici za određena zanimanja dobiju u Europskoj uniji. Svjesni toga, pojedini hotelijeri ove godine kažu izlaze iz okvira dosadašnjeg budžeta. Kako strani radnik, tako i hrvatski, sa nekakvim normalnim radnim danom od 8 sati može zaraditi u prosjeku 1000 eura bez ikakvih problema. A što se tiče kuhara i konobara, nekako kako se desila korona i sve ostalo, jednostavno u Hrvatskoj je teško naći, tako da kuvare tražimo po cijeni od 2000 eura, neke i preko. Ovaj hotelijer iz Tučepa potražuje za sezonu oko 350 radnika. Želja im je fokusirati se na domaću radnu snagu. U Vinkovcima će stoga u 3 dana pokušati pronaći radnike za poslove domaćinstva, konobare, kuhare, barmene, te za održavanje bazena, rad u wellnessu i na recepciji. Naša nekakva očekivanja su naći pretežito ljude iz Hrvatske, da je što manje zapošljavanja sa strane, to jest izvanka, to jest strane radne snage iz Indije, iz Filipina, Bangladeša i ostaloga. Tu smo. A osim za klasične poslove u sezoni, traže se radnici i za one malo drugačije. Radimo od Istre do Dalmacije, zapošljavamo različite profile ljudi, od fitness trenera, od plesača, od jezičara, odgajatelja. Radimo sa odraslima, sa tinejdžerima, sa djecom. Kako su vaše iskustva sa radnicima iz Slavonije? Odlična, odlična. Jako vrijedni ljudi, jako nasmijani, dobri. Doslovno nema nikakve riječi zamjerke. Sajam poslova nije namijenjen samo poslodavcima s obalnog područja. I domaći poduzetnici vide ga kao priliku za pronalazak novih djelatnika. Veliki je broj onih koji se u Slavoniju vraćaju iz Njemačke, Irske i zemalja u koje su otišli, jer je činjenica da je u Njemačkoj, u Austriji, Francuskoj recesija primjetna, vidljiva, a to nama daje priliku da
imamo mogućnost da registriramo sebi upravo takvu vrstu djelatnika. Ipak, prošle godine u Hrvatskoj je za strane radnike izdano 174.000 radnih dozvola, što dovoljno govori s kolikim problemom nedostatka radne snage se i dalje suočavamo. I ove su aktivnosti povezane da hrvatski poslodavci u određenom trenutku na kraju veljače mogu biti sigurni šta mogu računati na domaćem tržištu radne snage, odnosno koliko će ljudi trebati uvoziti iz trećih zemalja. Iz godine u godinu, promatrano po djelatnostima, situacija s deficitarnim zanimanjima u Hrvatskoj se ne mijenja. Po pojedinačnim zanimanjima mogli bi reći da je sad kuhara, sobarica, njegovateljica, vozača kamiona, zidara, tesara, armirača itd. Zato su učenici Srednje strukovne škole Vinkovci sigurni da će nakon izlaska iz škole posao pronaći. Patrik je oduvijek želio raditi kao kuhar. Uvijek mi je posao bio zanimljiv i mislio sam jako lagano mogu putovati kao kuhar, probati razna jela i napraviti razna jela. Na danu poslova ove mlade kuharice i kuhari izložili su hladna i topla predjela, lagana glavna jela, deserte i pokazali da već sada imaju puno znanja, no prije svega ljubavi prema poslu kojega će raditi u budućnosti. Imamo, na primjer, juhe, imamo svinjski file, imamo malo slatkog makarona, imamo salate od leća. Naši učenici najčešće nađu vrlo brzo posao, ali mi uvijek volimo predstaviti sve ono što se radi i događa u srednjoj strukovnoj školi. Ovo nam je jedna od izvrsnih prigoda da pokažemo svo ono znanje, raskoš i što su naši učenici naučili. I povežu se s potencijalnim poslodavcima, jer i to je jedan od ciljeva ovog događanja, s obzirom na manjak radne snage, u radnoj sezoni uključiti i srednjoškolce. I upravo je važno da oni budu upoznati u svojim sredinama i zbog toga ovaj koncept koji je Hrvatski zavod za zapošljavanje osmislio, mislim da ćemo svakako nastaviti i u buduće. Ono što je važno i za poslodavce i za radnike su odredbe izmijenjenog Zakona o radu, po kojima je omogućeno zapošljavanje na neodređeno vrijeme upravo za stalne sezonske poslove, rekao je Piletić u Vinkovcima, jednom od 7 gradova u Hrvatskoj gdje je održan dan poslova s ciljem bolje usklađenosti ponude i potražnje na tržištu rada. Na taj način želimo dodatno, uz to što je ova vlada smanjila udio, dakle, ugovora na neodređeno u ukupnom broju osiguranika, dodatno potaknuti, dakle, da i Hrvatska kao turistička zemlja koja treba domaću radnu snagu u sezonskim poslovima osigurati tim ljudima jednu vrstu sigurnosti, a to je sasvim sigurno, dakle, ugovor na neodređeno. U nastavku uobičajeno nedjeljom slijedi tjedni pregled najvažnijih zbivanja. Županjci se vole pohvaliti kako je njihova pokladna povorka jedna od najmasovnijih i najstarijih, a to da je masovna i da grad živi za taj dan koji se održava posljednjeg vikenda u okviru šokačkog sjela, moglo se vidjeti i ove godine. Mašte nije nikome nedostajalo, a uz brojne goste maskirali su se i mladi i stari i svi zajedno prošetali ulicama grada. Netko kao klaun, netko kao Batman ili pak labud, uglavnom svi su se dobro zabavili. Zapovjed da povorka krene dao je županjski gradonačelnik Damir Juzbašić. Mi smo lipe balerine i donosimo rado stilom svijetu. Danas ne obračunavamo plaće. Danas ne obračunavamo ništa. Danas pokazuje da ste balerine u obrat. Tako je. Sad smo prvi put ovdje i imali smo jučer buše već kod nas. To traje sve do čiste sride. Tako da smo svaki dan negdje. Županja je dala ono najbolje što ima od sebe, svoju dušu, svoje srce i svoje gostoprimstvo prema gostima.
Nakon što se vratio iz Italije s evropskom broncom oko vrata, Stiva Tomića, člana judo kluba Vinkovci i njegovu trenericu Ivanu Kalinić u prostorijama kluba dočekali su predstavnici uprave, no i svi članovi koji su počasnom vrstom pozdravili brončanog judaša. Podsjetimo, Tomić je minuloga vikenda na evropskom kadetskom prvenstvu u konkurenciji 58 kadeta u kategoriji do 66 kg osvojio treće mjesto. Sjajan rezultat koji je bio samo slijed njegovih izvrsnih dosadašnjih uspjeha na državnim natjecanjima i koji one koji prate njegov rad i požrtvovnost nije iznenadio. Stiv je u judu već 11 godina. Osim ovoga velikoga uspjeha, želiš li izdvojiti neki svoj prethodni rezultat? Zadnji rezultat koji sam postigao bio prvenstvo Hrvatske za mlađe seniore 3. mjesto. A sad sam nedavno 7. mjesto na kadetskom prvenstvu osvojio. Prepoznala sam da će biti nešto od njega jednoga dana i da će biti veliko nešto, samo treba raditi, a on je to pokazao sa svakim danom, svakom godinom i sa svakim natjecanjem. Stvarno je davao sve od sebe i vidi se i napredovao je sve. Sve tu mora biti uključeno, njegovo zalaganje, naše, sve se mora poklopiti. U sklopu poziva za želi prevencija institucionalizacije, ministar rada, mirovinskog sustava, obitelji i socijalne politike u Vinkovcima je udrugama, općinama i gradovima s područja slavonskih županija uručio 39 ugovora sufinanciranih iz Europskog socijalnog fonda Plus. Traje 4 godine jer cilj je, kako se čulo, pružiti uslugu pomoć u kući na duže razdoblje. Prema projekcijama koje su napravljene, kroz poziv za želi prevencija institucionalizacije, 11.000 osoba ostvarit će pravo na posao i skrbiti za oko 66.000 korisnika. Ugovori uručeni u Vinkovcima vrijedni su 43 milijuna eura. Koji više neće trajati 6 mjeseci kao što je iz one zadnje faze, niti godinu dana iz one predzadnje, nego sada će ugovori biti na 3 godine. Želimo omogućiti sigurnu uslugu pomoć u kući na duže razdoblje za sve naše starije sugrađane koji tu vrstu usluge trebaju. U okviru javnog poziva za sufinanciranje škole folklora i tambure, Vukovarsko-srijemski župan Damir Dekanić uručio je 38 ugovora korisnicima koji su ostvarili pravo na potporu. Iz proračuna je za tu namjenu osigurano 35.000 eura. Cilj je, istaknuto je, očuvanje tradicijske kulture Vukovarsko-srijemske županije. Pa evo, moram reći da iskoristavamo sve što županija nam omogućuje i aplicirali smo i za druge projekte. Evo, nadam se da ćemo proći i tu i da će nam to pomoći. Ne nadam se, nego sam uvjerena da će nam pomoći u radu, daljem radu naših kuda. Vrlo smo zadovoljni s velikim odazivom, pogotovo ovih manjih kudova i manjih sredina koji su pokazali izuzetan interes i mislim da će im ova potpora biti od velike pomoći. Obnovljivi izvori energije su potencijal koji mnoga obiteljska poljoprivredna gospodarstva koriste u državama članicama Europske unije. Gdje je Hrvatska na tom planu, te kako do prijeko potrebnog novca s naglaskom na solare, govorilo se u Vinkovcima na javnoj tribini, sufinanciranje korištenja obnovljivih izvora koju je za poljoprivrednike organizirala županijska tvrtka Ekosustav. Bacio sam solarnu elektranu 9 kW. koja mi je znatno smanjila račune. To je primjetno, znači sa nekih u kunama, koliko sam imao negdje 5.500-6.000 kuna, to mi je palo na zasad maksimalnu ratu, ako preračunamo euro, na 3.000 kuna. Znači više od 50% proizvodnje, potrošnje struje. Velike su subvencije koje država ove godine planira dati, od 65 do 85%. I isključivo iz tog razloga smo u suradnji s našim partnerima Eco Energy Comom organizirali ovakvu jednu javnu tribinu. Oh.
Osnovna škola Ivan Filipović iz Račinovaca jedan je od partnera na projektu Od ideje do STEM vještina u školama, čiji je nositelj osnovna škola Josip Kozarac iz Soljana. Račinovačka škola novac dodijeljen u sklopu projekta utrošila je za edukaciju učitelja iz STEM područja i nabavku nible igrače konzole za 25 učenika. U sklopu projekta održano je niz aktivnosti iz područja STEM. Kako smo mi predvidjeli da svi učenici našoj školi imaju mogućnost da rade na tim konzolama, jer oni su svi bave sa igricama i mi smo htjeli da im pokažemo kako nastaju igrice i da sami uđu u taj svijet programiranja na normalnoj, jel, osnovnoj bazi koje ove konzole nude. Toliko u ovom izdanju Dnevnika. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Doviđenja.